Ispričat ću vam par pričica koje će naizgled biti nepovezane a onda ćete na kraju shvatiti da su sve povezane vi se sjećate ja baš nisam nogometni fan ali znam ko je petar Šmajhl. je li slavni danski golman koji je bio prvak europe s danskom prvak europe s manchesterom čudesa čovjek na osvajao zanimljivo on se zove boleslavi poljak je Otac mu je oženio u Danskoj Dankinju i tako je on postao najslavniji golman Danske, a možda i Europe. I e, jednom su igrali protiv Hrvatske, još je bio ovaj naš šuker i on mu je dao nekakav gol lobom. I od tog trenutka su dupe u vlakački novinari, treneri, igrači, sve slušavši jedan od drugog, počeli pričati nebuloznu pričicu kako od tog dana naš Boleslav ima nekakav kompleks šukera. I prošle su godine i taj slavni nogometaš u 40. je presto igrati, već pod kraj svoje karijere došao s Danskom u Hrvatsku igrat protiv Hrvatske, jeli? Šuker se već davno umirovio i ja upalim televiziju koju inače ne gledam, ali eto tad sam iz nekog razloga upalio, je otiš majhla. I oni ga pitaju za taj gol i za tog šukera i vi vidite na čovjeku da on nema pojma niko je šuker, nikakav gol. Naime, kad igrate od sedme godine života, od dječjih uzrasta, pa, o, pa u Manchesteru, pa u Danskoj, vi svaki dan gotovo u Engleskoj ligi imate nekakav derbi, pa u Danskom nekakav derbi, pa u Ligi prvaka nekakav derbi i taj čovjek u tih 20 godina svoje vrhunske profesionalne karijere igrao protiv tisuće genijalnih napadača. Šuker, ovaj, onaj, ljevi, desni, sve se to njemu zavrtilo u glavi. On nema pojma, on iz dana u dan igra nogomet na vrhunskoj razini. Tako da mu je potpuno svejedno šuker ovaj ili onaj. On je primio u životu, na pamet ću lupiti, 5000 golova. Ali je obranio 15.000 nemogućih situacija za koje bi ruku u vatru stavili da je nemoguće obraniti. Obranio je taj Schmeichel. Dakle, hoću vam reći, kako jedna nebulozna laž koju je neko nekad izmislio postane istina. Joj, kompleks, joj, ovom tresu mu se gaće od šukera. Ma koji šuker? Kakve su to gluposti? Zašto vam to govorim? Otvori medije u Srbiji i sad je histerija kako je Hrvatska njima e, zatvorila jadranski naftovod i naftu i tako dalje. I Hrvati ovakvi, Hrvati onakvi. Dame i gospodo, to su nebuloze razine ovog šmajkla. Naprosto vama, nafto od nije zatvorila Hrvatska, nego Evropska unija. Zašto vam je zatvorila? Pa zato što se ponašate kao divljaci, zato što ližete dupe Putinu, 70-godišnjem ratnom zločincu, koji nosi pelene jer sere u gaće i koji gubi rat. Vidite što se događa u Hersonu, kako ko od rolje bježe ono, jer je Ukrajina počela i vrlo brzo će osloboditi taj dio i Rusenki i te bježe. E vidite, o tome se radi. Ne možete podržavati ratni zločin jer to je ratni zločin. Brige mene što neki tamo Vučić ili Brnabićka, jer su iskompleksirani Hrvati, žele pokazati da su oni veći Srbi od Srba, pa onda deru, jeli. Srebrenica ovo, to je protiv Srba. Srebrenica je, gospodo draga, genocid. I možete vi pričati što god hoćete i gdje god da se u Srbiji pojavim, bi vam to u lice rekao, a vi se postavite na glavu. Dakle ovo što radi Putin je ratni zločin i ako to podržavate, vi ne pripadate normalnim zemljama svijeta. Nije vama dakle Hrvatska naftovod zatvorila, pa sad neki tamo se bendare glumataju, Hrvatska o šta bi mi smjeli zatvoriti naftovod ako to neko ne želi? Pa mi smo slugančići Europske unije, ali vi ako želite u tu Europsku uniju ući, vi se morate ponašati po uzusima Europske unije. Kako smo se mi relativno spasili? Pa tako što smo potjerali jadnih 450 tisuća ljudi u Evropsku uniju, jer smo članovi Evropske unije, ali je to se pokazalo privilegije. Jer da nije tih 450 tisuća ljudi otišlo u Evropsku uniju po raznim zemljama, mi bi kruha bili gladni. Danas tih 450 tisuća gasterbajtera šalje u Hrvatsku svojim roditeljima i rođacima više para nego što zaradimo od posranog turizmića. Dakle, ući u Evropsku uniju je ipak, bez obzira na sve privilegiji, i nećete ući u Evropsku uniju ako se ne budete ponašali kao civilizirani narod. Ne možete vi tam burat po hepi televiziji, povraća mi se od onog Milomira Marića, nekad mi je bio novinarski uzor ti dovodiš ratne zločince, drolje, ubojice, pa kakvi god da jesmo, pa naravno da slavimo koje kakve svoje drolje i ratne zločince, ali nijednog nismo doveli nakon što je osuđen u Hagu na televiziju, pa je tamo paradirao i pričao. Sram vas bilo, braćo Srbi, sram vas bilo da vas sram bilo. I zato rijetko kad podržavam Hrvatsku, ali ovoga puta ju podržavam, jer je to ispravna odluka i nije donesena, kažem u Hrvatskoj, nego je donesena u Europskoj uniji. Ko nas je podržao? Latvija i Poljska. Zašto? Pa zato što su osjetili onaj ko se opeko od ti Rusenjka, taj ne želi čud za Ruse. Oni su, jel te, s Hitler-Stalin dobili baltičke zemlje i tu Latviju, počeli su dovoditi organe represije, policiju, vojsku, rusenjke, e, ruski je jezik ravnopravni. U državnim službama govori se ruski, i što se događa? 40% Rusa živi u Latviji, mnogi od njih nikad nisu naučili latvijski. Treća generacija, sto godina živiš, pa ti si drolja i smeće, a ne normalan čovjek. Pa logično je, to nema veze sa nacišomenstvom. Logično je da ako si došao u nekakvu zemlju, pa valdaju, bar malo voliš. Mrziš ju, ne želiš naučiti njezin jezik, a htio bi privilegiji u toj zemlji. Da radiš u državnoj službi, da govoriš ruski, maunu ispit da dokažeš da znaš latvijski, neka tamo smradna rusenjkica. To mene vrijeđa, ma nemoj. Pa mene vrijeđa, ka, mene koji sam Hrvat, vrijeđa da ti u Latviji ne želiš govoriti latvijski, da ga nisi naučila. Evo, jedni moji otišli su u Švedsku, imaju tamo rođake i tako dalje, pa šveđani kažu, evo, naučit ćete švedski besplatno, ovo, ono, lijevo, desno. Pa imaš naučit švedski, pa šta radiš u toj švedskoj ako ne želiš naučiti? Ili poljaci, pa šta su im tu, ti Rusenki napravili? Pobili su u Katinskoj šumi svu vojnu elitu Poljske i rekli da ih je Hitler pobio. I što je još strašnije, išli su tamo na komemoraciju pa se srušio onaj avion, isto pobio političku elitu Poljske. Oni kad se spetljaju sa Rusima, samo stradavaju. I zato neće da čuju za Rusenke i za ljubitelje Rusenka, ko što su ti Srbi, koji ono, jel te, uvlače se u guzicu putinku, pa neki putinko da, nek se priključe, evo, on je i tako nelegalno dijelove Ukrajine priključio, jako, Mačku orep, vidjet ćeš da tri mjeseca kad izgube rat gdje će biti Putin, on je priključio, pa nek priključi Srbiju, pa idite u, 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 kod Putina u Rusiju. Šta tu se proseravate i nas sve skupa maltretirate svojim ratnim zločincima, svojim ovim onim i kažem optužbama, besmislenim, izmišljenim pričama ko što je ta... O, o, o tom golmanu, ono, on ima kompleks šukera, velim, kad su ga pitali u toj emisiji, on gleda ono jadan, vidiš da, da čovjek ne glumi, nema pojma koji šuker i koji gol, primio je 10.000 golova u životu, kakav gol i kakav šuker. E vidite, da to sve skupa povežem, dakle, tu priču o tome kako ti moraš se prilagoditi Europi i svijetu, civiliziranoj Europi i civiliziranom svijetu i ne možeš se ponašati kako ti hoćeš. Zato su ti ga i mekl, meknuli iz Europe i zato su ti zatvorili taj naftovod. Vratimo se u tu Skandinaviju. Je u Švedskoj se promijenila vlast. Nakon hrpe desetljeća vladanja kvazi ljevice, došli su sad kvazi desni ljevica, liberali, demokrati, doklatili su su iz cijelog svijeta jeli, radnu snagu, ali što su dobili? Dobili su ljude koji ne žele učiti jezik, koji se ne žele školovati i koji su se počeli po švedskim gradovima baviti kriminalom. Počeo od Srba, dakle, nažalost, po vas, braćo Srbi, dakle, najopasnije bande po Švedskoj su srpske bande. I ja ću vam, ako želite čitati, Jensa Lapidusa, dakle, to je slavni švedski pisac Krimića, inače odvjetnik koji se susretao s tim situacijama. On je svjetsku slavu napravio pišući romane o srpskoj mafiji. Dakle, šveđani su jeli liberalno doveli si Srbe, da bi ti Srbi danas bili kriminalci isto važi i za ove što su ih doveli iz islamskih zemalja ne žele ljudi naučiti jezik a jel te primio bi i socijalnu pomoć i gradski stan i sve mu daj i daj mu besplatno da uči švedski daj mu ne znam skini mu zvijezde s neba a on se bavi kriminalom i to se polako širi jeli te bande švedske su i u norveškoj pročitajte neke norveške pisce, pa ćete vidjeti kako i oni kažu švedske bande, jeli srpske bande, budimo iskreni, oni su najjači tamo, i albanci još, albanske bande na drugo. Dakle, dolaze u Norvešku pravi cranja. E, vidite, to ljudi ne žele. Zato su u Švedskoj, jeli, kriza je, Evropska unija se klima, rat je u Ukrajini, nema plina, nema nafte neke države će bankrotirati poput njemačke jer je frau merkelica se lizala isto tako sa putinom pa su sve sagradili na jeftinom e, plinu ruskom i nafti i, i radnoj snazi uključujući nas balkance je li e sad je to stalo sad je putinko zašarafio jel te naftovode plinovode i tako dalje i njemačka će bankrotirati e o tome se dame i gospodo cijelo vrijeme radi vi se morate ponašati po uzusima tih zemalja. Ako si došao u Švedsku, ti tamo imaš biti šveđanin, imaš naučiti jezik, imaju ti se ljudi koji su tamo prilagoditi Švedskoj. Zato su zašarafili, evo, nitko više izvan Evropske unije neće moći u Švedsku. E, kaže, ne demokracija, ne, dame i gospodo, poravljam, u tom slučaju to nije nacišovenstvo. Nužno je ako si negdje, pa ti moraš, čovječe Boži, pa ne mogu ja doći, pa imamo mi u Hrvatskoj takvi problema. Dođe i odavde, odande, ima hrvatsko državljanstvo jer je Hrvat, pa dođe u Zagreb i ponaša se kao da je ostao u svom selu. I odjednom počne se ponašati i meni, Hrvatu iz Hrvatske, od stoljeća sedmog, on mene uči kako se ja trebam ponašati i još kaže da nisam pravi Hrvat. Dakle... Samo to vam želim reći da se vratim na sav početak. Nemojte slušati nebulozne priče o Petru Šmajklu jer su neistinite. I neistinito je i glupost je i napumpavanje je i skretanje je sa problema priča kako su Hrvati zatvorili nekakav naftovod. Dame i gospodo, braćo Srbi, primite se delanja, primite se ekonomije. Prestanite se baviti nekakvim izgubljenim ratovima, jer sve ste ratove u povijesti izgubili. I još ću vam jednom citirati jednog našeg, nadam se da ste čuli za njega osrednji je pisac, ali mi ga u Hrvatskoj slavimo Miroslav krleža. Nije baš neki napisao je puno toga, ja ga ne volim. Evo priznat vam, ako ću pričati o romanima iz tog dijela svijeta, onda su Mivo Andrić i Meša Selimović daleko jači od krleža. Ali Krleža zna nešto drugo. Krleža zna što su Hrvati i Srbi. Pa je zato rekao sačuvaj me Bože Hrvatske kulture i srpskog junaštva jer to je dno dna, to je ništa, to je bezvezarija, laž, prevara i nedostatak civilizacijskih uzusa. Saberite se, nisu vama Hrvati krivi što ste vi sebe sribali. Sami ste sebi krivi, ko što smo i mi sami sebi krivi. I ne bi nam bilo ovako da smo se digli i da smo dali jasno do znanja da smo mi ovdje glavni, a ne naši političari, lopovi i veleizdajnici.